povijest četvrtkom. Godina je 1970. Počela je gradnja autoputa od Zagreba do Karlovca. Ta 38 km duga dionica zamišljena je kao dio autoceste Šentilj-Rijeka. Pušten je u rad prvi blok termoelektrane Sisak, a gradi se termoelektrana u Plominu. Te godine u kina dolazi komedija s pjevanjem Kreše Golika Tko pjeva zlo ne misli. Na televiziji Zagreb počinje emitiranje serije Danijela Marušića Naše malo misto. Jugoslavenska košarkaška reprezentacija predvođena Krešom Ćosićem, Nikolom Plećašom, Ratom Tvrdićem i Petrom Skansijem osvaja zlatnu medalju na svjetskom prvenstvu u Ljubljani. Politički život u Jugoslaviji je buran. Početkom te 1970. godine održana je 10. sjednica Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske. Povod sjednici bili su članci Miloša Žanka, potpredsjednika Savezne skupštine, u kojima je tvrdio da nacionalizam jača u Hrvatskoj, te da hrvatsko partijsko i republičko vodstvo dopušta rast nacionalizma. Na sjednici je hrvatsko vodstvo predvođeno Savkom Dapčević-Kučar i Mikom Tripalom odbacilo Žankove optužbe i kao glavnu opasnost za razvoj Hrvatske i Jugoslavije navelo unitarističku ideologiju i birokratski centralizam. U rujnu 1970. godine Josip Broz Tito na političkom aktivu grada Zagreba najavio je reorganizaciju federacije i počeo je rad na opsežnim promjenama Jugoslavenskog ustava iz 1963. godine. U toj burnoj 1970. godini Jugoslaviju će po prvi puta podsjetiti predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Nalazimo se na trgu Stjepana Radića, gdje očekujemo dolazak predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Richarda Nixona, u čijoj se ratni nalazi predsjednik Socijalističke federativne Jugoslavije, drug Tito. Ovdje je okupljena masa svijeta koja je pratila oba predsjednika na njihovom putu kroz Zagreb, kao i jedan dio novinara koji su uspjeli doći prije kolone, a kao što je poznato, u grupi novinara nalazi se oko 500. To su dopisnici svih poznatih svjetskih agencija i oni su ne bez razloga došli da vide kako će teći posjeta predsjednika Sjedinjenih Američkih Država koji po prvi put posjećuje našu zemlju i kako će teći razgovor između dva predsjednika koji imaju šta jedan drugom da kažu i od kojih se očekuje mnogo. I u međunarodnoj politici kraj 60. i početak 70. godina bili su burni. Američki predsjednik Richard Nixon i njegov pomoćnik za nacionalnu sigurnost, kasnije državni tajnik Henry Kissinger, nastojali su redefinirati odnose između dviju supersila, Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog saveza. Govori magistar Tvrtko Jakovina s Odsjeka za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu. 68. godina je jedna od ključnih godina jer je tada Tito, nakon sovjetske intervencije svih zemalja Varšavskog ugovora osim Rumunjske u Čehoslovačkoj, se uplašio i ponovo nagnuo više prema zapadu. I Titova putovanja koja kreću u tome, koje se događaju u tome razdoblju i obnavljanje diplomatskih odnosa između Vatikana i Jugoslavije uz jedan vrlo pompozan i laskajući prijem kojega je Tito kod pape tada doživio. Takav položaj jugoslavenski je naravno naišao na odobravanje u svim zapadnim zemljama, pogotovo u Sjedinjenim Državama. Međutim, na području jugoistočne Europe, osim Bugarske koja je bila saveznik Sovjetskog saveza i da bez ostatka, Rumunjska ne šalje svoje trupe u intervenciju u Čehoslovačkoj i Rumunjska vodi razmjerno neovisnu, pogotovo vanjsku politiku tih godina. Prvi posjet jednog američkog predsjednika nekoj socijalističkoj zemlji je bio u Rumunjsku. Konačno tu je i Albanija koja u tom trenutku više nije niti u sjajnim odnosima sa Kinom, a već davno nije u dobrim odnosima sa Sovjetskim savezom. Prema tome, čega bi se Sovjeti mogli bojati na Balkanu?
to je nekakav savez ove tri socijalističke zemlje, koje možda ne moraju postati članice NATO saveza, ali koje bi mogle u jednom bloku stvoriti ono čega se Staljin možda bojao već i od ranije, od razdoblja pred rezoluciju Informbiroa, kada je Tito ili Dimitrovom nastojao na stvaranju nekakve Balkanske federacije. Mislim da je utoliko Sovjetski savez motrio na stanje u Jugoslaviji kao cjelini, a hrvatsko je pitanje 70-ih sigurno bilo u žiži interesa, i intervencija ili prijetnja tenkovskom intervencijom u Jugoslaviji, što se dogodila navodno kada je bio sastanak na Brijunima i kad je Brežnjev zvao telefonom i Titu ponudio bratsku pomoć. Ukoliko se to ikada dogodilo, doista je pitanje je li to bilo povezano neposredno sa Hrvatskim proljećem ili je cilj bio nekakav drugi, da se Jugoslaviju zapravo održi u redu. A razlozi su bili ovi razlozi visoke politike i strateškog mijenjanja odnosa u jugoistoku Europe. Ovo su pretpostavke, ovo su moguće interpretacije po nekima od izvora koji se sada pojavljuju. U to su vrijeme Sjedinjene Američke Države vodile rat u Vijetnamu. Titova Jugoslavija u tom je ratu otvoreno podržavala komunistički sjeverni Vijetnam i osuđivala je američki angažman u Vijetnamskom ratu. Kako Richard Nixon nije htio odmah i bezuvjetno povući američku vojsku iz Južnog Vijetnama i ostaviti tog američkog saveznika da se sam suoči sa sjeverno-vijetnamskom vojskom koja je primala obilnu pomoć od Sovjetskog saveza i Kine, niti on nije imao dobar tretman u jugoslavenskim medijima. Stvari su se još pogoršale te 1970. godine kada je Nixon zapovjedio napad američke vojske na baze sjeverno-vijetnamske vojske u Kambodži. Jugoslavenski savezni sekretarijat za vanjske poslove oštro je osudio tu eskalaciju rata u Indokini. Ali kako se bližio Nixonov posjet Jugoslaviji, ublažila se retorika savezne vlade i medija. Od ratnog huškača Nixon je postao cijenjeni i ugledni državnik. Uoči posjeta Beogradska politika objavila je velik članak o Nixonu pod naslovom Najnevjerojatniji povratak. U podnaslovu članka pisalo je: Richard Nixon vinuo se iz zaborava u centar zbivanja. Nixonov posjet Jugoslaviji u jesen 1970. nikako nije bio slučajan. On je bio pomno i dugo planiran, on je bio sastavni dio jedne šire turneje u kojoj je Nixon posjetio, proveo 10 dana i posjetio jako puno zemalja. I bio je u Italiji, bio je u Vatikanu, kasnije išao u Španjolsku, išao u Ujedinjeno Kraljevstvo i između toga je bio u Jugoslaviji. Prema tome, takvi putovi se ne planiraju ad hoc i pripreme su bile duge. Miroslav Krejačić, koji je bio šef 3. uprave u Ministarstvu vanjskih poslova i dakle Sjeverne i Južne Amerike i dugogodišnji jugoslavenski diplomat, je već skoro godinu dana prije putovanja dolaska Nixona u Zagreb udomio ili trebao pripremiti posjetu Donalda Rumsfelda, poznatoga imena danas, koji je kao Nixonov savjetnik tada vjerojatno došao ispitati teren u Jugoslaviji i spremnost za mogući susret na najvišoj razini. Tito je zadnji put kontaktirao izravno s nekim američkim predsjednikom 63. godine kad ga je primio Kennedy i bio je posljednji strani državnik koji je s Kennedyjem razgovarao u Bijeloj kući. Prije toga 60. na sastanku Ujedinjenih naroda u New Yorku. Oba posjeta su bila popraćena i velikim demonstracijama i vrlo neugodnim događajima, dakle pokušajmo atentata na maršala Tita. Zašto su Sjedinjene države mogle imati interesa doći u Jugoslaviju? Gledamo li na zbivanja u okviru detanta, onda je jedan od razloga bila vjerojatno i pokušaj popravka imidža Sjedinjenih država u nesvrstanom svijetu, jer je Jugoslavija uspjela iz mrtvih pokrenuti nesvrstane i održana je razmjerno uspješna konferencija u Lusaki
To je jedan razlog. Drugi je razlog bilo vjerojatno poduprijeti jugoslavenski kurs neovisnosti, poslati s te strane možda i poruku Sovjetskom savezu. Razmjerno je blizu bilo prošlo od intervencije u Čehoslovačkoj, iako Sovjetski savez isto 70-ih svoju politiku zatopljava. Ona nije tako rigidna kao što je bila neposredno po intervenciji. Međutim, sve su to mogli biti dovoljni razlozi da Nixon u toj jednoj široj politici koju vode on i Kissinger učini nešto drugačije. Dakle, posjet nije bio slučajan, pa tako niti posjet Zagrebu nije mogao biti slučajan. Između posjeta Italiji i Jugoslaviji, Richard Nixon je sa svojom pratnjom posjetio američku 6. flotu u Sredozemlju. Dok je Nixon boravio na nosaču zrakoplova Saratoga, stigla je vijest o smrti egipatskog predsjednika Gamala Abdela Nasera. Nixonovi savjetnici smatrali su da postoji opasnost da će Tito odlučiti otići na Naserov pogreb i tako otkazati Nixonov posjet Jugoslaviji. Ali Tito je pridavao veću pažnju prvom posjetu američkog predsjednika Jugoslaviji nego pogrebu svog preminulog prijatelja. I tako je krajem rujna 1970. godine američki predsjednik Richard Nixon sletio na aerodrom u Beogradu. O dočeku piše Henry Kissinger u svojim memoarima. Na aerodromu u Beogradu dočekao nas je maršal Tito u sivoplavoj uniformi sa zlatnim epoletama. Neprikladno je odjeći za šefa komunističke države, kad ne bi bilo činjenice da nigdje u Europi vrijednosti srednje klase iz 30. godina nisu tako neiskvareno sačuvane kao u besklasnim društvima istočne Europe. Tamo gdje je život veličanstveno dosadan, gdje birokracija guši i gdje je planiranje sve prisutno, ljude ne pokreću ideje proletarijata ili marksistička ideologija. Unutrašnja se kohezija postiže, čak i nakon generacije komunista na vlasti, nacionalizmom one vrste koja je gotovo zastarjela na mnogo kozmopolitskim zapadu. Josip Broz Tito bio je posljednja preživjela ličnost Drugog svjetskog rata koja je još bila na vlasti. Gerilski komandant o kojemu su pisane priče i napisi. Prvi komunistički vođa koji se usudio suprotstaviti Staljinu. Izumitelj nacionalističkog komunizma i sada jedan od prvaka nesvrstanosti. Širio je oko sebe autoritet čovjeka koji se oslobodio mogućih suparnika. Njegove su manire bile nalik manirama nekog građanina Srednje Europe. Učtiv, ljubazan, očito uživajući život, s prilično samozadovoljnim smislom za humor. Ali bio je također i vrlo vješt i vrlo oprezan. Njegove se oči nisu uvijek smijale s njegovim licem. Nixon i Kissinger nisu imali iluziju o Titu u Jugoslaviji. Kako Kissinger piše u svojim memoarima, Tito je raskinuo sa Staljinom zbog pitanja nacionalne autonomije, a ne zbog vrijednosti komunističke teorije. Tito je i dalje ostao vjeran komunizmu. Uz to Jugoslavija je u vanjskoj politici bila bliže Sovjetskom savezu nego SAD-u. Tako je na Bliskom i Srednjem istoku podržavala radikalne arapske države i pokrete, a podnijela je Ujedinjenim narodima i rezoluciju o nezavisnosti Portorika. Ali SAD bile su zadovoljne sve dok je Jugoslavija zadržavala svoj položaj izvan Varšavskog ugovora. I u takvom položaju Jugoslavija si nije mogla priuštiti suprotstavljanje SAD-u, kako ne bi bila ovisna isključivo o volji Sovjetskog saveza. I tako se američki predsjednik, po Kissingerovim riječima, u svom prvom posjetu Jugoslaviji nije trebao ulagivati Titu ili biti mek i popustljiv. Obje su strane željele zaštititi svoje interese. SAD su od Beograda očekivale da zadrži svoj položaj između dva bloka, da pruži američkoj strani informacije o tendencijama u komunističkom svijetu, te da prenese neke američke poruke svojim prijateljima u pokretu nesvrstanih i u komunističkom bloku. Nakon posjeta Beogradu, Nixon je s Titom 1. listopada 1970. godine došao u posjet Zagrebu i Hrvatskoj. Zašto je izabran Zagreb je pitanje koje se može odgovoriti vrlo jednostavno. Niti je američki predsjednik bio prvi koji je došao u posjetu Zagrebu. U Zagreb su dolazili i Hruščov, i Neru, i šefovi Burme i mnogih drugih zemalja.
Tito je dugo živio na Brijunima, Tito je želio mnogima, ti su putovanja nekada bila duža nego što su u današnje vrijeme državnička, želio je pokazati možda i neku drugu republiku. Zagreb bio najjači industrijski centar, bio je drugi po veličini grad, Hrvatska je bila druga po veličini republika, on je bio iz Hrvatske. Dakle, to je jedna mogućnost obrazloženja zašto Zagreb. Međutim, on dolazi u Zagreb u jednom trenutku koji je bio interesantan, napet, ili se nešto novo događalo u Zagrebu. 70. je godina, Tito tada još sasvim jasno podržava ta nastojanja za koje se zalažu Savka, Tripalo i ostali u Zagrebu. I možda je to bila zgodna poruka da se pošalje impuls da takav tip demokratizacije odnosa u Jugoslaviji ima simpatije Sjedinjenih država. Često se govori o tome, govori se jako puno o puno stvari, jer događaj je očito vrlo dobro zapamćeni. Mnogi imaju različita sjećanja o njemu. Ja sam razgovarao sa dopisnikom Vjesnika iz New Yorka, koji je pokrivao drugi Titov uzvratni posjet Nixonu, koji je od jednog svog novinarskog kolege čuo kako je, na primjer, Ivan Supek izabran za figuru kod koje će se stati. Takav način komunikacije neposredne je bio uvijek popularan kod američkih predsjednika. Oni su to činili i na pres konferencijama, da su znali novinare po imenu ili da su znali određene detalje iz njihovoga života. Išlo je to do bizarnosti da su se novinari zbog toga znali oblačiti u omiljene boje. Recimo, kad je Reagan bio predsjednik, novinarke su se oblačile u crveno jer su znali da njegova žena voli crveno, pa su mislili da će biti lakše primijećene za vrijeme pres konferencije. Međutim, pošto je Supek bio silno visok, imao je dugu bijelu kosu i tako dalje, bilo ga je lako prepoznati, pa su onda Nixon se znao gdje zaustaviti i promijeniti nekoliko riječi, naravno ne slučajno sa Supekom, jer je Supeka znao i Kissinger koji je došao u Zagreb i bio je važna figura. Odnosi s javnošću bili su itekako važni za vrijeme posjeta Nixona Jugoslaviji. Za njih su bili zaduženi šef Nixonova ureda Bob Haldeman i Nixonov glasnogovornik Ron Ziegler. Njih su posebno zanimale takozvane fotošanse s masom. Trebalo je privući što više ljudi na dočekuju u protokolarnim obvezama kako bi televizijske ekipe mogle snimiti mase koje pozdravljaju Nixona. Kissinger o tome piše. Jedan od utvrđenih predsjednikovih postupaka u bilo kojoj zemlji jest polaganje vijenca na grob neznanog junaka. To je promišljena gesta. Ne može, a da ne privuče masu. Nažalost, jugoslavenski grob neznanog junaka postavljen kojih 20 milja izvan Beograda. Prethodnica je očigledno zaboravila da prenese taj podatak. Kad je kolona automobila krenula sve dublje u šumoviti predio, gdje nikakva masa ljudi nije ometala razmišljanja, radioveza svih ljudi iz prethodnice počela je krčati od međusobno optužujućih rasprava između Zieglera i Haldemana, obojice izvan sebe od bijesa. Ali Haldeman je bio na nivou iskušenja. Pri povratku predsjednikova je limuzina iznenada izašla iz kolone, povukavši za sobom sve ostale automobile, krenuvši ravno prema centru Beograda, gdje je izbezumljena policijska pratnja konačno dostigla kolonu. Ponovno je došlo do veličanstvene prometne gužve. Ponovno su emocije očarane publike dosegnule nevjerojatne razmjere. U Zagrebu nije bilo problema s fotošansom s masom. Doček je bio iznad svih očekivanja. I oni odlaze sa aerodroma u Banske dvore. Kiša pada i on kaže da nikad nije vidio toliko kišobrana na jednome mjestu. Zanimljivo je da su novinari New York Timesa, ne samo uspoređujući doček u Beogradu, koji je bio protokolarni, bilo je dosta ljudi na ulicama, ali nije bilo entuzijazma kakvog je dočekao u Zagrebu, rekli da ne samo u odnosu na Beograd je Zagreb imao jedan izvanredan doček, nego je to bio najtopliji doček na čitavoj turneji europskoj kojem je prošao predsjednik Nixon. I čitavo to vrijeme delegacija putuje zajedno. Od aerodroma gdje prevoditelj Vladimir Ivir, koji je inače prevodio Titove boravke u Hrvatskoj, pa i neka druga Titova putovanja, i to je možda interesantno za federalnu strukturu Jugoslavije. Onog trenutka kad su se Tito i Nixon spustili u Zagreb,
prevoditeljica, inače je bila Šibenčanka, ali je živjela u Beogradu, Tambača, je ustupila svoje mjesto hrvatskom prevoditelju koji je na hrvatskom jeziku onda prevodio daljnji tijek susreta. Dr. Ivir još uvijek radi, on je dakle pratio njih dvojicu do Banskih dvora. I još su svi ti novinari koji su pratili sve točke putovanja tu oko nas, ili djelatni ili sasvim nedavno otišli u mirovinu. Bilo ih je puno, te je bio jedan vrlo ozbiljni projekt. Direktor tadašnje televizije Bojanić je rekao da se nije željelo ništa prepustiti slučaju. To je bio savezni događaj. Zagrebačka televizija je činila posao za cijelu zemlju, ali i za sve ostale televizijske kuće po svijetu koje su taj program preuzimale. Nixon se ne susreće nasamo ni sa jednim proljećarskim političarom. Njemu je službeni domaćin predsjednik Sabora Jakov Blažević, koji je i sam u to vrijeme zapravo proljećar. I nema, dakle, po stolovima oni razgovaraju u Banskim dvorima. Svatko sjedi s nekim. I Savka je tamo prisutna, iako po partijskoj liniji, zapravo po državnoj liniji nije imala tamo mjesto ovoga, ali bila je tamo i ona i ostali iz hrvatskog rukovodstva. Ispred Banskih dvora kolonu automobila s američkim i jugoslavenskim predsjednikom dočekale su ekipe radiotelevizije Zagreb. Događaj ispred Banskih dvora pratio je novinar Saša Zalepugin. Ali kako se protokolarni raspored nije poštovao, što zbog velike mase na dočeku, što zbog neplaniranih zastoja i zadržavanja, novinari koji su prenosili posjet morali su velike pauze popunjavati kako god su znali. A to je bio iscrpljujući posao. Zanimljivo je spomenuti da je Nixonov djed bio pristalica Demokratske partije. A još više da je i njegova današnja supruga Pet također bila član i pristaša Demokratske partije sve do njegove kandidature za Senat. On inače je veliki ljubitelj američkog nogometa kojeg je igrao još u vrijeme studiranja. I danas, kad god mu to prilike dozvoljavaju i kad god nije vezan za svoje državničke poslove, vrlo rado ili sam igra taj američki nogomet ili odlazi sa helikopterom na aerodrome, na stadione, gdje promatra igru i navija za svoj tim. Ni Zvonko Letica, koji je prenosio događaj iz Banskih dvora, nije bio u boljoj situaciji. U veliki salon dvora u Gornjem gradu ušli su predsjednici Tito i Nixon s svojim suradnicima. Američki predsjednik je odmah primijetio prisutnu televiziju i na naš račun se našalio. Za ovim okruglim stolom sjede šefovi Sjedinjenih država i Jugoslavije, zatim prevodilac, drug Jakov Blažević, drug Mitja Ribičić. Pristižu Miko Tripalo, Savka Dapčević, Pero Pirker, Haramija, Josip Kolar. Ovaj salon koji je do prije par minuta bio gotovo prazan osim nas i nekoliko konobara, sad se odjednom ispunio. Drugarica Jovanka Broz je pristigla. Fotoreporteri imaju svojih 5 minuta. Predaleko, a da bismo čuli što predsjednici u ovom času razgovaraju, kako bismo vam to mogli saopćiti. Ali neke od kamera tako šume da, ja mislim, onemogućuju ne samo da mi čujemo, nego i da se vodi ozbiljni razgovor. Zvonko Letica, koji je prenosio susret iz Banskih dvora,
mi je rekao da nema u najugodnijem sjećanju čitav događaj, jer su se oni razmilili po stolovima i on jednostavno nije znao kud s mikrofonom krenuti, od koga i na koji način to pokrivati, jer je svaki stol govorio u nekakvom intimnome krugu. Američki predsjednik nije ništa pio i ništa jeo što je bilo tamo služeno, kaže Ivir, jer su oni uvijek nosili posebnu hranu za njega i ta se hrana posebno pripremala, pa je nastao incident kad mu je ponuđeno da proba vjerojatno prošek jer je bilo nešto crveno i prinesena mu je čaša, jedna političarka je rekla da ako hoće da može probati, na što su tajni agenti pohrlili prema njima jer su mislili da ko zna što mu mogu sada podvaliti da proba. Potom se je delegacija u Zagrebu u Banskim dvorima podijelila. Umjesto helikopterima, jer je kiša, putuje se autom skoro 2 sata do Kumrovca, a drugi dio ekipe, Kissinger i Rogers, zajedno sa ministrom vanjskih poslova jugoslavenskim Tepavcem, ostaju u Zagrebu i kasnije vode razgovore u hotelu Esplanade. Međutim, prije početka razgovora, koji su išli negdje nakon ručka, obišlo se nekoliko zagrebačkih galerija. Primjerice, u Meštrovićevoj su bili su u muzeju Naive i tako dalje. Vera Andraš je prevodila Kissingerov put i rekla je da je to zapravo bio jedan ugodan razgovor, jer je Kissinger je čak pokazao i predsjednički zrakoplov koji je bio tamo na plesu i tako dalje. Oko zrakoplova je inače zgodna stvar, Tito je došao svojim avionom nešto ranije, ali se vratio sa predsjedničkim avionom američkim, što je isto bio slučaj bez presedana do toga trenutka, kao što je za američkog predsjednika bilo bez presedana da na takvom posjetu posjeti 2 grada, to se do tad nije događalo. Za druge to nije bilo neobično, ali ovo je bilo ovoga posebno. Nakon druženja u Banskim dvorima i govora Jakova Blaževića, predsjednika Sabora, i govora Richarda Nixona, o čemu će kasnije biti riječi, odlazi se u rodno mjesto Josipa Broza. Predsjednik Tito svom gostu opisuje Zagorje u koje će uskoro krenuti da posjete Kumrovec. Opisujemo brežuljke, oblik njihov. I rekao je da ih ima mnogo. A budući se prije našalio na račun svog mjesta, da je to veliki grad, onda sad po svoj prilici izostavio reći da je to Zagorje jako lijepo. I odlazi se u Kumrovec. Pripreme i to je još jedan podatak koji može ilustrirati da to nije bilo ad hoc odluka idemo sada u Zagreb, iako još nije uvijek jasno tko je zapravo predložio. Neki kažu da je prijedlog bio Titov, neki kažu da je prijedlog bio Nixonov. Međutim, vjerojatno se to došlo nekakvim zajedničkim nastojanjem i jedne i druge diplomacije. Međutim, pripadnici američke tajne službe su se raspitivali čak i o tome imali kakvih divljih životinja između Zagreba i Kumrovca, jer je neka možda mogla pojesti eksploziv koji je onda mogao biti puštena prema koloniji jer je i moglo eksplodirati to i tako dalje. Iz Titove kuće koja je malena i tu se stvorila velika gužva, televizijska ekipa je postavila šine van kuće, dakle kroz prozor se je snimalo i Nixon je bio razmjerno oduševljen. On je, kaže, uvijek se palio svoj smijeh čim je uočio kamere koje su, kad su se počele rolati, i tad je našim novinarima koji su po prvi puta uopće dobili akreditacije za takav posjet bili ograđeni u poseban prostor za novine i vidjeli da američki novinari znaju vikati i postavljati izravno pitanja svome predsjedniku, što je bilo dotada nezamislivo u Jugoslaviji ili za naše izvjestitelje. Dakle, posjet je bio i po tome zapamćen i imao je višestruku korist. Možda se je vidjelo kako se radi vani. Stanovnici Kumrovca su isto tako bili oduševljeni. Predsjednik mjesne zajednice je dočekao američkog predsjednika i on je rekao da je
Poslije se je pričalo zapravo da su Kumrovčane rekle kako su prekrasni ti bili američki čuvari oko Nixona, ali da svi jako slabo čuju, očito jer su imali slušalice u uhu, naravno zbog veze sa centrom koji je trebao koordinirati sigurnost. Nakon Kumrovca, odnosno nakon Titove kuće u Kumrovcu se išlo u Titovu rezidenciju na Brdu i sačuvan je jelovnik hrane koja je bila služena. To je nastala gužva, pa su se Tito i Nixon naravno povukli prvi prema balkonu, odakle je Tito objašnjavao Nixonu što se gdje nalazilo, međutim na hrvatskom, tako da je za Ivirom nastala velika potraga da se priključi, da može objasniti zapravo gdje je Tito išao u školu, a gdje je bilo što. Služena su bila različita jela koja zapravo ne odgovaraju posve kontinentalnom podneblju gdje se nalazio, jer je služen jastog na jadranski, ali i purica s mlincima i štrukle i ove neke sasvim lokalne stvari u kojima očito Tito uživao, pogotovo prema kraju života. I tek tada iz Titove rezidencije se ide izravno na Pleso. I odlazi se u Beograd gdje je večera koju je uzvratno priredio američki predsjednik. Prethodnoga dana, prije dolaska u Zagreb, razgovori su se odvili u Beogradu sa svim protokolom, odlaskom na Avalu, polaganjem vijenca na Avali, posjetu kasnije i Srpskoj skupštini gdje je Draža Marković bio šef, i završni čin je bilo sadnja drva mira u ovom aleji u Beogradu. Protokolarni se incident dogodio kasnije. Naravno, ambasada je Sjedinjenih Država trebala pripremiti zahvale svima koji su imali ovaj ili onaj način bili upleteni u posjetu. Između ostaloga i Jakovu Blaževiću. I to je bila jedna duga zahvala, što je mogla isto tako pokazati da je možda posjeta bila Zagrebu doživljena na jedan posebniji način. Jakovu Blaževiću je poslan brzojav da je to bilo sve neobično lijepo i fino i da se zahvaljuju i na prijemu, odnosno gostoprimstvu, i na darovima koji su uručeni. Problem je bio što nikakvi darovi u Zagrebu nisu bili dani i što je Blažević, nakon što je to u Zagrebu primio, poslao naknadno poklone u Washington. I to je izazvalo strašnu, ti su dokumenti sačuvani, izazvalo je strašnu zbrku i sramotu ovih američkih diplomata koji su rekli bolje je sada šutjeti i ništa više ne činiti jer smo dovoljno i onako poteškoća napravili. Inače, darovi su dani u Beogradu. Nixon je od Tita dobio kutiju za cigarete od zlata i srebra, a gospođa Nixon čipke, jedan set stolnjaka i ubrusa i tako dalje. Gospodo, drugovi, drugarice. Ladies and gentlemen, comrades. Imam ugodnu dužnost da u našoj sredini pozdravim izuzetnog i velikog gosta, prvog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država koji je posjetio Socijalističku Federativnu Republiku Jugoslaviju i sada momentalno Socijalističku Republiku Hrvatsku. It is my pleasant duty to welcome here among us a distinguished guest, the first president of the United States that has ever visited Yugoslavia and now the Socialist Republic of Croatia as well. Mi cijenimo vašu posjetu i ona nam znači nastavak onih dobrih odnosa koji su već davno počeli između naših naroda i naroda Sjedinjenih Američkih Država. We appreciate your visit, Mr. President, and we see it as a continuation of the good relations between the people of Yugoslavia and the people of the United States that have long been present. Gospodine predsjedniče, vaša posjeta je ocjena kod nas dosta ispunjena, među njima par najvažnijih koji sada navedene. Mr. President, your visit to us evokes a number of memories, and there are a few of them that I would like to list now. U prvom redu mi smo bili saveznici u dva svjetska rata, boreći se za velike ideale slobode i mira i saradnje u čovječanstvu. First of all, we have been allies in two wars already. Bio je to glas Jakova Blaževića, predsjednika Sabora koji je kao domaćin pozdravio američkog predsjednika. U govoru je Blažević još spomenuo iseljenike iz Hrvatske koji su u Ameriku otišli u drugoj polovini 19. stoljeća i koji su, prema njegovim riječima, svojim radom doprinijeli izgradnji velikog prosperiteta američke nacije.
Blažević je zaželio da se odnosi između dvije zemlje i dalje razvijaju i zaželio je sreću i uspjeh gostima. Nakon Blaževićeva govora riječ je uzeo američki predsjednik Richard Nixon. Mr. President of the Diet, President Tito, Your Excellencies and our friends from Yugoslavia and the United States. Gospodine predsjedniče Sabora, predsjedniče Tito, vaše ekscelencije, naši prijatelji kako iz Jugoslavije, tako i Sjedinjenih Američkih Država. We appreciate the very warm welcome that you have extended. And in responding to your words, I can tell you that this is an unprecedented visit for us in one respect. In the official state visits that I have made since becoming president, I have usually had in my schedule time for visiting only one city, usually the capital city in each country. For the first time in any state visit, I am visiting two cities, and I am glad that President Tito insisted that if I were to come to Belgrade, I must also come to Zagreb. U odgovoru na vaše ljubazne riječi ja bih želio najprije da vam se zahvalim na ljubaznoj dobrodošlici koju ste nam ovdje ukazali, a isto tako da istaknem jednu stvar, a to je da u čitavom mojem ovom boravku, u čitavom mojem radu dosadašnjem kao predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, to je prvi puta da ja posjećujem jednu zemlju, i to je slučaj bez presedana, da u jednoj zemlji posjećujem dva grada, da dolazim u glavni grad zemlje i u još jedan drugi grad. Sada kad sam ovdje, mogu se samo zahvaliti predsjedniku Titu što je inzistirao da zaista dođemo ovdje i što je rekao da ako idemo u Beograd, moramo isto tako doći i u Zagreb. Nisam čuo. Nixon je zahvalio na doprinosu koju su ljudi iz Hrvatske dali u izgradnji Sjedinjenih Američkih Država, a onda je počeo govoriti o povijesti grada Zagreba. It is a city with a long history, 9 centuries. To je grad sa 900-ljetnom poviješću. And in that period, it has been destroyed many times physically. It has been destroyed by fires, by earthquakes, by floods, by famine, by many natural disasters. I u toj njegovoj povijesti taj grad često puta razaran. Razarali su ga požari, razarali su ga potresi, poplave, glad, brojne prirodne nepogode srušile su se na njega i to više puta. It has been destroyed by invaders and sometimes conquered by invaders. Razarali su ga invadori, ljudi koji su stigli kao stranci u invaziji, a ponekad su ga i osvajali. But the spirit of this city and the spirit of Croatia has never been destroyed in those 8 centuries. No, and it has never been conquered. U svih ovih 8 ili 9 stoljeća duh ovoga grada Zagreba, duh Hrvatske nikada nije uništen i nikada nije porobljen. Govor je bio priređen, govor nije bio spontan i sve što je rečeno je bilo napisano. Tko piše predsjedničke govore? Kao i Titu. Članovi Jugoslavenskog deska ili uprave koja je pokrivala jugoistočnu Europu. Prema tome, to je nastalo, sve što je rečeno, a veći dio govora zapravo govori o slavnoj prošlosti Zagreba u nekoliko općih fraza ili općih mjesta, ako hoćete. Dakle, slučaja nije bilo. Ja ću to usporediti sa uzvikom živjela Amerika, kojeg je Tito godinu dana kasnije viknuo u Washingtonu. Je li to imalo posebnu nekakvo značenje? Je li to trebalo znači da Tito se okreće snažno prema Sjedinjenim Državama? Ne, zbog toga što je Nixon na hrvatskom viknuo živjela Jugoslavija, onda je Tito gotovo nespreman reagirao, pa je na mikrofon, prignuo se kasnije mikrofonu i rekao živjela Jugoslavija, živjela Amerika. Međutim, Nixon je završio na taj način da je rekao živjela Jugoslavija, živjela Hrvatska. I uvijek će živjeti Jugoslavija, uvijek će živjeti Hrvatska, ili neka vječno živi i tako dalje. And consequently, I feel that at this moment that it would be appropriate for all of us to pay tribute to Yugoslavia,
to Croatia, to this historic city, but more than to the physical presence, the buildings, the land that we see, to the spirit of a great people, which has never been conquered and which will never be destroyed. Croatia will always live, Yugoslavia will always live. Živela Jugoslavia, živela Croatia. Govori magistar Tvrtko Jakovina s Odsjeka za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Gledajte, to je sigurno imalo kod nas i možda zbog toga vrijedi to pamtiti. Dakle, oni uzviknuo nešto za što se prije nekoliko godina ranije sigurno mogli završiti gotovo u zatvoru. U tom smislu je to bilo posebno. Međutim, to je jedna stvar. To je stvar kako smo mi ovdje to doživjeli. Je li Nixon želio poslati posebnu poruku u tome smjeru? Mislim da ne. Jer onda bi brojni drugi signali i prije i poslije bili drugačiji. Konačno, meni se čini da je jednom Amerikancu to posve normalno. To je bilo posve normalno. Pa oni kad posjećuju svaku svoju državu, onda govore o Great Land Nebraske ili bilo koje druge države. Mislim, to je jedan uobičajeni diskurs. Ja u tome smislu ne bih tražio nekakve posebnosti. To je samo došlo u takvom trenutku. Je li se to interpretiralo na taj način kao potpora Hrvatskoj i separatizmu možda u Beogradu? Jest. Je li se na taj način interpretiralo u emigraciji srpskoj primjerice? Da se američki predsjednik solidarizirao tobože s razbijanjem Jugoslavije, pa je da zapravo pomaže onima koji su jedino što su činili ubijali Srbe za vrijeme Drugog svjetskog rata. I to je točno. Takva su pisma pristizala američkome predsjedniku. Članovi Hrvatske seljačke stranke u Londonu i njihovi predstavnici u Washingtonu su isto tako poslali pismo zahvale u kojem su rekli hvala vam na tim riječima koje ste rekli ako su ga krivo citirali. Tako da je to dobilo važnost i to je imalo važnost. Međutim, kažem, to je jedna posve druga razina od onoga što se u stvari željelo. Meni bi još puno bilo reći, još nikako ne bih mogao se složiti da je taj uzvik imao posebnu političku težinu. On je izinterpretiran u tome smislu kod nas. U Sjedinjenim Državama on nikad na taj način nije bio percipiran. Nakon Beograda, Nixon je s pratnjom otišao u posjet Španjolskoj. Titu se nije svidjela činjenica da je nakon susreta s njim Nixon otišao u posjet Franku. Posjetu Jugoslaviji Kissinger je u svojim memoarima posvetio nekoliko stranica, a na tim stranicama nije ni spomenuo posjet Zagrebu. Nixon u svojim obimnim memoarima ne spominje posjet Jugoslaviji. Taj posjet možda imao svoju važnost za američku politiku na sasvim drugom dijelu zemaljske kugle. Od kada je došao u Bijelu kuću, Nixon je zajedno s Kissingerom nastojao otvoriti Kinu i tako iz korijena izmijeniti odnose sa Sovjetskim savezom. Kina i Sovjetski savez tada su bili neprijatelji koji su 1969. godine kratko i ratovali oko granice na rijeci Usuri. Otvaranjem Kine, Nixon je smatrao da bi se moglo prisiliti Sovjetski savez na ustupke u nuklearnom razoružanju, popuštanju napetosti u Europi i na završetak Vijetnamskog rata. Kissinger je slao signale Mao Tse-tungu i kineskom vodstvu od 1969. godine. Vodio je tajne pregovore s Kinezima i prvi veliki pomak u tim pregovorima dogodio se početkom 1971. kada je Zhou Enlai, tada drugi čovjek u Kini, preko Rumunja poslao pismo Bijeloj kući. U pismu je prvi put spomenuta mogućnost da američki predsjednik posjeti Kinu. Kissinger o tome piše. Zhou Enlai je sasvim mirno predložio da bi predsjednik Nixon, kada je već posjetio Bukurešt i Beograd, mogao biti dobrodošao gost i u Pekingu. Time je prvi put nešto natuknuo o predsjedničkom posjetu Kini. A povezujući Peking s Bukureštom i Beogradom, dva glavna grada koje smo posjetili upravo zbog njihove neovisnosti o Moskvi, Zhou je jasno dao do znanja kako ga, bez obzira na formalne izjave o Tajvanu, ponajprije zanima sovjetska opasnost.
a za hrvatsko proljeće puno je bio važniji uzvratni posjet Tita Sjedinjenim Američkim Državama, do kojeg je došlo u listopadu 1971. godine. Povijest četvrtkom. Poštovani slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija. U emisiji korištena je snimka posjeta američkog predsjednika Richarda Nixona Zagrebu iz arhive Hrvatskog radija. Posjet su pratili novinari Saša Zalepugin i Zvonko Letica. Emisiju Povijest četvrtkom su pripremili glazbena urednica Melita Jambrošić, tekst čitali Irena Plejić i Ivan Kojundžić. Emisiju snimile Zorana Tabajin i Štefica Mahalec, a emisiju redio i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja.